Česi, Italijani, Romi, Poljaci i Ukrajinci. Mala Evropa je drugi naziv za Prnjavor. Ova opština se ponosi brojem nacionalnih manjina. Trenutno ih ima 15, a prije rata bilo je više od 20. Jedni od njih jesu i Italijani, naseljeni u Štivoru. Zanimljivo je da na područje opštine Prnjavor Italijani dolaze 1881. godine iz Trentinske oblasti, naseljavaju i utemeljuju mjesto Štivor nadomak Prnjavora, mada Italijana danas ima i u prnjavorskim selima Devetina i Palačkovci. Dolaze zbog tadašnjih poplava i odrona koji su zadesili Trentino, pa se u potrazi za boljim životom raseljavaju po cijelom svijetu. Tada je Bosna i Hercegovina Italijanima nudila bolji život. Suživot Italijana na području opštine Prnjavor zaista je na zavidnom nivou, jer manjinski narod dijeli sudbinu konstitutivnih naroda, a mnogi od njih su sa domaćim stanovnicima u bračnim zajednicama, tako da se uopšte ne osjećaju manjinama. Snježana Emanuela Linke Dalšašo jedna je od 70-ak mještana Štivora i njeni, kao i preci njenih komšija, prije 140 godina došli su iz sjeverne Italije u ovaj kraj. I njen suprug Revert Linke, Nijemac iz Bremena, postao je pravi Štivorčanin, mada ne govori ni srpski ni italijanski, ali godine čine svoje, pa ponosno kaže da razumije skoro sve. Koliko je meni poznato, koliko su naši djedovi pričali, da je u vrijeme, znači tih 1880. 82. da je bila katastrofa u Italiji, neka poplava, i pošto su naši preci iz tih planinskih dijelova, znači Dolomiti, Alpe i tako dalje gore, da su bile velike poplave i da je to sve porušeno i da su tada za vrijeme Austro-Ugarske jednostavno naseljavali sve ove donje dijelove ovamo, tako da su ti naši Italijani pradjedovi tada u to vrijeme došli ovdje. Naravno, nisu oni tada bili skupljeni na jednom mjestu. Neki su došli, sadašnji Palačkovci, neki Ilova, Kalabe, neki Šereg, neki su ovdje bili stacionirani. Tako da koliko ja znam i koliko su naši baki i djedovi pričali da jednostavno zbog svih tih katastrofa došli su ovdje i onda kasnije, kada je prošao drugi svjetski rat, kada su Švabe otišle sa ovih područja, onda su naseljavali te prazne kuće i dobivali su imanja ili ne znam nija placeve da bi napravili sebi nešto. Tako da skupili su se tada na jedno mjesto i tako da evo tu su 140 godina. Na prostoru koji su naseljavali Italijani izgrađena je cesta koja je povezivala Prnjavor sa Dervintom i koja je prolazila kroz šumoviti kraj. Pretpostavlja se da je najveći dio šume prokrčen 1891. godine, kada su se Italijani pripremali da grade prve kolibe za stanovanje i već tada su u šumi imali prvu kapelicu. Na područje Prnjavora Italijani su donijeli nove vrste vinove loze i krompir. Danas ih je u ovom mjestu oko 70-ak, a nakon posljednjeg rata omladina je otišla trbuhom za kruhom u matičnu zemlju. Mi još uvijek imamo tih starih čokota vinove loze još od tada. Oni kada su dolazili, znači ono što su imali to su i ponijeli, a nisu imali mnogo. Šta su mogli da ponesu, to jest i bila vinova loza. I naravno, tada su bile sve same šume. Recimo, moj djed i baka u ono vrijeme imali su jednu malu kućicu, samo sa dvije sobice, i bila je u sadašnjem potoku.
I tada su sve to krčili i onda tražili vodu gdje ima izvor vode da mogu da, na primjer, imaju vodu za pranje veša, za piti, za neku možda kravicu ili ovčicu ako su imali, mogli tada u to vrijeme da kupe. I naravno, prvenstveno im je bila ta vinova loza, oni su jedino od toga živjeli i bile su gladne godine, tu znam da su naši djedovi i bake pričali. Mnogi su čak i na tom putu od Italije do ovdje umrli. Jednostavno i od gladi i od umorane i maštine i od svega toga. Tako da još uvijek u Velikoj Ilovi postoje tri groba. Pradjedovi od moje bake uvijek su obilježeni i uvijek se pale svijeće. Jer oni su došli ovdje i nisu imali šta da jedu i tada su jednostavno umrli od gladi. Znači, imali su tu jedinu vinovu lozu i još uvijek je očuvana ta vinova loza ovdje na našim područjima. Preci donijeli i italijanska jela, posebno ta stara jela, koja su tada, naravno, mogli sebi da priušte. Recimo pura sa nekom malo isprženom slaninom ili ako su tada u to vrijeme imali malo mesa suvog, pa su onda to napravili saft sa tim mesom i jeli sa purom. I to se zvalo tonko di pontegelo na italijanskom. To su recimo tada u to vrijeme i ja to isto jako volim da jedem. I još uvijek mnogi naši prave tako ta stara jela. I mnoga italijanska jela koja su i sada aktuelna u Italiji. A naravno prilagodili smo se i mnogim drugim jelima koji ovdje postoje. Od kada su Snježanini preci došli u Štivor, od prije 140 godina, nikada nije bio period da je ovaj prostor ostao sam bez nekoga koji je čuvao to njihovo porodično stablo. Tu su bili svoj na svome, uostalom kao danas Snježana i njen suprug. Od kad su došli Italijani iz Italije ovdje, uvijek je neko bio. Mnogi su bili, znači ovdje su generacije odrastale i živjele i sve do ovog zadnjeg rata kada se to desilo to što se desilo, nažalost, i tada su jednostavno mnogi otišli vjerojatno trbuhom za kruhom. I još uvijek dolaze ovdje, svi mnogi imaju kuće. Jest da su sada mnoge kuće prazne, ostali su samo stariji ljudi u svakoj možda drugoj, trećoj kući po jedno starije koje živi, a svi drugi su u Italiji, samo s vremena na vrijeme dolaze. Mnogi su ovdje odrasli i završili škole i zaljubljivali se naravno i puno je mješovitih brakova. Tako da imam osjećaj da mnogi sada kad odu u penziju žele da se vrate ipak ovdje. Tako isto kao recimo ja i moj muž. Ja sam dijete miješanog braka, moj otac je Talijan, majka je pravoslavka, a evo moj muž je Nijemac. Mi smo se slučajno sreli u Austriji prije 10 godina. Slučajno se desilo, eto, i tamo smo se vjenčali. Moj muž kad je prvi put došao ovdje, on kaže, joj, kako je ovdje lijepo, kao da sam u Toskani. Znači, osjećaj kao da smo ponovo negdje u Italiji. Jednostavno, podneblje, kultura, sve nekako podsjeća ponovo na tu našu Italiju. I on obožava da bude ovdje. Njega, kaže, uopšte ne privlači više Njemačka da bi se vratio u Njemačku, da bi tamo živio. Posebno joj je drago što je Revert pronašao svoj mir ovdje u njenom rodnom kraju i što ga drugi ljudi ne gledaju kao stranca. Fantastično su ga prihvatili i on njih, a i oni njega. On jednostavno, ako je napolju, ako neko prolazi,
pozdravljaju ga, pričaju sa njim, mada on recimo ne razumije baš sve naši, ali u zadnje dvije godine dosta je toga naučio i nekih možda čak 85% razumije. Jako teško mu je da priča naš jezik, jer naš jezik je naravno veoma težak što se gramatike tiče, ali on se snalazi. Ako recimo ode u trgovinu, svi kažu: "Hej, Revert, gdje si, Revert?" A on kaže: "Dobro, evo ja tu." Tako da fantastično su ga prihvatili i obožavaju ga i familija i rodbina sva, znači i poznanici i prijatelji, svi ga obožavaju. Svi ga obožavaju. Čak ne samo ovdje, znači u selu, nego zapamtili su ga, ako recimo odemo do grada ili odemo bilo gdje u trgovinu ili u nekakav prodajni centar, njega su već zapamtili. On dođe sam i ako hoće nešto da kupi, fantastično se sporazumiju. I svi sad ponovo kad ga vide: "Halo, kako si?" A on kaže: "Dobro, i ti?" Tako da, fantastično. Obožavam ovdje da budem. Podsjeća me na moje djetinjstvo i tamo gdje sam odrastao u Njemačkoj, u Bremenu odakle sam. Živi se kao što su moji preci živjeli u Njemačkoj. To sam kao dijete zapamtio. Ovi brjegovi me podsjećaju na Toskanu i obožavam zaista ovdje da živim. Svi su me tako lijepo prihvatili. Volim ovdje da budem. U Štivoru danas ima jako malo Italijana. Uglavnom je starije življe. Mladi, iako se vraćaju u Italiju, vremenom dolaze i u Štivor. Najviše zbog predaka koji ostaju u ovom podneblju. Oni koji su tu čuvaju svoju kulturu, običaje i tradiciju. Također svake godine organizuju karneval, maškare, najmasovniju manifestaciju tog tipa u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ja kao dijete se sjećam, a sad sam skoro vidjela na televiziji da to još uvijek negdje rade. Ja se sjećam kao dijete da smo uzimali stare šerpe i drvene kuhače i onda smo ovako išli po njivama i lupali smo po tome i to su nekadašnje maškare bile. A sada u ovo novije vrijeme, znači evo, pa jednostavno kažu da su to nekakvi tjerači demona, recimo tako, jel? Nazovimo to tako. Pa jednostavno da se drži tradicija, da se ljudi sastaju, da malo možda vrate one stare, ne znam, kulturne dijelove ili ne znam kako bih ja to već nazvala, ali maškare su po mom mišljenju jednostavno vrijeme kada se želi sastati sa prijateljima, održati možda nekakvu staru igranku kao što su se nekad održavale, napraviti možda, ne znam, nekakvu kulturnu manifestaciju i družiti se. To je jednostavno, ja mislim, jedan dio svega toga. Znate, jer mi smo svi ovdje, znate i sami, pomiješani, svi smo jedni, svi smo jednaki, svi jednostavno želimo to tako i održati. Mi održavamo ovdje tradiciju što se tiče kulturno-umjetničkog društva. Mi još uvijek imamo ovaj naš folklor koji ja još uvijek vodim dugo godina prije nego što sam otišla odavde. Ja sam ga vodila i vodim ga i sada kad smo se vratili ovdje. S vremena na vrijeme sastajemo se, vježbamo te naše italijanske stare pjesme koje su naši stari donijeli iz Italije. I
jednostavno želim to da podvučem da još uvijek te stare pjesme koje su tada naši preci donijeli ovdje u Štivor, koji su pjevali kad su recimo želi, kad su kukuruz brali i tako dalje, oni su to pjevali. Bili su siromašni, ali su bili veseli. I mi održavamo još uvijek tu našu tradiciju i imamo to naše kulturno-umjetničko društvo i taj folklor i pjevamo te naše stare italijanske pjesme. Ima nas za sada 8 žena, muških nema jer ih je jako malo ovdje, ali 8 žena i dosta dobro se družimo i pjevamo i mislim da ćemo moći nastupati u skorije vrijeme. Crkva Svetog Ivana Krstitelja u Štivoru sagrađena je 1979. godine, a zvonik koji je odvojen od crkvene zgrade podignut je 1985. godine. Crkva je pravougaone osnovi, pokrivena dvoslivnim krovom i sa dvije strane okružena plitkim trijemom. Na glavnom oltarskom zidu je 1989. godine naslikana freska koja prikazuje doseljavanje Italijana iz alpskih predjela u pitome brežuljkaste krajeve u okolini Prnjavora. Zna se desiti da je više ljudi sada ovdje u Štivoru u crkvi nego u Prnjavoru. Tako da, dosta dobro, rekla bih, mada nisam ja tako je, može nešto o svemu tome reći, ali što se tiče posjete crkve, mogu vam reći da je dosta dobro, dosta dobro. Nije uvijek, ali recimo ljeti, kad je Ferro Agosto, kad je ferije u Italiji, jer tada su kompletno sve firme zatvorene u Italiji, naši Italijani odavde normalno dolaze, vraćaju se ovdje, dolaze ovdje na ferije i vole ovdje doći. Tada je toliko svijeta u crkvi da jednostavno ne mogu svi da stanu. Tako da, normalno, ovo drugo vrijeme kada nema ferija, kad ljudi rade tamo, onda je to već manje, ali još uvijek dobro. Još uvijek dobro posjećeno. Snježana i njen suprug Revert obožavaju pse, što se dalo i primijetiti. Obožavaju i starine, pa se u njihovom domaćinstvu mogu uočiti stari predmeti koje su donijeli iz Švajcarske, Austrije. Obožavaju i zelenilo, cvijeće, pa je sada ovo vrijeme pred početak proljeća za njih puno posla. Nas dvoje, recimo, uvijek imamo šta da pričamo, uvijek imamo šta da radimo. Mi uvijek imamo nekakve planove šta ćemo uraditi napolje, šta ćemo uraditi u kući. Nas dvoje smo puno toga sami uradili što se tiče naše kuće, naših cvjetnjaka napolju. Sad imamo u planu, recimo, on želi da napravi sebi grill plac, kako on kaže, grill plac, znači negdje gdje ćemo se sastajati, gdje ćemo praviti roštilj, družiti se i tako. I želi da napravi staklenik. Tako da sve to ćemo u stvari ja i on sami da radimo. Ovdje smo u kući sami napravili naš kamin, evo koji vidite tu iza vas. I puno toga nas dvoje sami uradimo. On dosta toga zna da radi, jest da to nije njegov, što bi on rekao, beruf. Jeste. Ali puno toga zna da uradi i ja sam tu da mu pomognem. Mještani Štivora čuvaju i jednu zanimljivu legendu. Kažu, selo Štivor dobilo je ime po rakiji, šljivovici. Kada su njihovi preci došli u ove krajeve, od svojih komšija pravoslavaca naučili su da peku šljivovicu i da je piju, ali nikako nisu uspjevali da prelome jezik sa onim šljivom, pa su ga prekrstili u Štivor.